Svi volimo vidjeti kako naši napori donose plodove, ali dva apostola koji su dali sve za Krista nisu vidjeli gotovo nikakve rezultate, a ipak su umrli u miru. Ako ste se ikada osjećali nevidljivo u svojoj službi Bogu, ovaj video je za vas. O dođi stvorče duše svet, pohodi duše vjernika. Hvaljeni Isus i Marija, ovo je kanal Stopama Padre Pija i hvala vam što ste ovdje. U našim videima čućete više o životu tog svetog kapucina. A ako vam se sviđaju, lajkajte ih, podijelite i pretplatite se na kanal. Kliknite i zvona podsjetnika. Sutra slavimo blagdan svetih Šimuna i Jude Tadeja, apostola. Ako nikada prije niste primijetili ovaj blagdan ili ne znate puno o njima, niste sami. Donedavno ni ja nisam. Ali zbog toga sam još više sretan što mogu s vama podijeliti razmišljanje profesora Plinija Correa del Viere o ova dva Kristova apostola. Profesor piše: pomalo mi je teško komentirati o ova dva apostola jer gotovo ništa ne znam o njima. Iz biografije svetog Šimuna znam samo da je bio apostol. O svetom Judi Tadeju znam da je bio rođak Gospodina našega. Stoga se postavlja pitanje: zašto mislim da je važno imati ih u našem pobožnom životu? Jer apostoli samom vezom koju imaju s podrijetlom crkve, iako nisu činili zbor apostola u smislu kako neki kardinali zamišljaju, svi apostoli trebaju biti predmet posebne pobožnosti. Dobar katolik ne može biti ravnodušan prema blagdanu apostola. Ne bismo smjeli propustiti moliti im se, tražeći njihovu pomoć i zagovor. Zatim profesor nastavlja: kad se prisjetim velikih postignuća slavnih apostola koji su djelovali na području Mediterana u usporedbi s onima koji su putovali u Indiju i daleko izvan nje, a koji su ostavili tako malo traga u povijesnim knjigama da o njima praktički ništa ne znamo, razmišljam o rezignaciji koju su ti manje poznati apostoli morali osjećati. Mnogi od njih umrli su mirnog srca, vidjevši da njihov apostolat nije urodio plodom, a ipak znajući da će sva djela provedena u skladu s vlastitim pozivom, s ispravnom namjerom, sljedeći poticaje providnosti, sve će to biti nagrađeno na nebu i doprinijeti slavi Božjoj. Čak i ako su na zemlji dobili samo slab pljesak ili beznačajno priznanje. Zanimljivo je primijetiti da je dobar broj apostola očito imao neučinkovit i neuspješan apostolat. Danas bi se moglo reći da su apostoli Mediterana bili uspješni, dok su drugi umrli neuspješno, s obzirom na modernu obsesiju postignućima i užasom od neuspjeha. A sada profesorov lijep i izazovan zaključak. Ovo je srž njegovog razmišljanja. Moramo ovo shvatiti kao lekciju. U kojem smislu? U poštovanju kojem Sveta Majka Crkva okružuje uspomenu na ove apostole, u zahvalnosti kojim se prema njima odnosi, u potvrđivanju njihove osobne svetosti. To znači da su u potpunosti odgovarali planovima Božje providnosti i stoga je Bog zadovoljan s njima, a njihovi su životi bili u potpunosti ispunjeni, čak i umirući u prividnom neuspjehu svog apostolata. Bogu su iskazali štovanje i svoju nesebičnu žrtvu. Drugim riječima, učinili su se poput onih posuda s mirisom koje je Sveta Marija Magdalena razbila od noge Gospodina našega, a koje nisu imale drugu svrhu nego da se tamo izliju i služe mu. Ako bi netko znao da će njegov apostolat biti poput onog svetog Šimuna i svetog Jude Tadeja, to jest bez ikakvog ljudskog ploda, i stoga odbio provoditi apostolat, takva osoba ne bi davala svom apostolatu upravo onu plodnost koja mu je potrebna. Jer upravo to stanje uma, potpuno se predati Bogu, mora biti početna točka za istinski plodonostan apostolat. To je nešto što bismo trebali zabilježiti i zapamtiti. I time profesor zaključuje: kakva upečatljiva lekcija za nas danas. Možemo se toliko obeshrabriti kada se čini da naši napori u našim obiteljima, zajednicama ili apostolatima ne donose vidljive plodove. Osjećamo se kao da smo propali. Ali profesor nas
kroz primjere Svetog Šimuna i Jude Tadeja, podsjeća da se uspjeh u Božjim očima ne mjeri rezultatima, već vjernošću. Nalazi se u hrabrosti da budemo ta posuda parfema, potpuno razbiljena i izlivena za njega, vjerujući da će on upotrijebiti našu žrtvu kako smatra prikladnim. Stoga sutra, na njihov blagdan, sjetimo se njihove herojske vjernosti. Zamolimo svete Šimuna i Judu Tadeja da mole za nas, kako bismo mogli služiti Bogu istom vjernošću, bez obzira hoćemo li ikada vidjeti plod svoga truda ili ne. U prošlom sam video već pozvao, a sada vas želim podsjetiti da sudjelujete u nečem vrlo posebnom. Tijekom studenog bit će prikazano 30 svetih misa za duše u čistilištu. Ako želite da vaši preminuli voljeni budu uključeni, slijedite poveznicu u opisu ispod videa. Prijave završavaju 31. listopada, budući da svete mise počinju početkom studenog. Ne propustite ovu priliku da pomognete dušama kojima su naše molitve najpotrebnije. Padre Pio je o tome znao reći: moramo isprazniti čistilište svojim molitvama. Želim vam svima blagoslovljen sutrašnji blagdan svetih Šimuna i Jude Tadeja. Ako vam se svidjela ova priča, podržite nas lajkom i pretplatite se na kanal. Upišite i svoje molitvene nakane na našoj web stranici za svetu misu koja se služi svaki petak. Želimo vam Božji blagoslov. Oče Pio, moli za nas. In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.